Ovako kažu da je prošle zime najjeftinije bilo grejanje na prirodni gas, a najskuplje na električni kotao. Šta je najpovoljnije ove godine, šta najskuplje? Da li bi ogrev trebalo kupovati sada ili je bolje da se malo sačeka? Moji gosti su profesor dr. Mihajlo Rebrenović, stručnjak za strategijski menadžment u javnom sektoru. On je ovde sa nama u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobar dan, hvala na pozivu. A putem linka uključit će nam se šefica stovarišta za prodaju ogreva Tanja Aprcović-Pejović. Evo, dakle, najpre za vas pitanje jeste ono najkonkretnije što svi gledalci očekuju da čuju, da dobiju taj odgovor od nas danas, odnosno od vas, a da vam ja postavim to pitanje, jeste šta će biti najpovoljnije, da li može ta precizna računica sada da se izvede, ako ljudi još nisu odlučili ili razmišljaju kako da se greju ove zime, šta im vi kažete? Pa ja bih pre svega našim gledalcima preporučio da ovo jedan broj toplih dana koji su preostali, da se iskoristi ako izolacija na njihovim objektima koji se greju nije dovoljno dobra. Mislim da bi to bilo možda najvažnije, zato što ako je dobra izolacija objekata od stiropora, i to je relativno povoljno, ili negde možda neki prozor da se zameni, ili negde da se stavi termoglava na radijator, to omogućava velike uštede, zato što je suština jeftino grejanja i dobro grejanje je zapravo u dobroj izolaciji objekata. Eto, to je moja prva preporuka. Što se tiče cena ogreva, energenata, u odnosu na prošlu godinu imali smo različite turbulencije. One su izazvane poznatim dešavanjima u Ukrajini. Došlo je do prekida lanaca snabdevanja, došlo je do povećanja cena. To se sve odražava, zapravo nedostatak jednog energenta ili njegovo poskupljenje utiče na potrošača da se preorijentiše, da se prebaci na neki drugi ogrev. To je nekada i moguće razmatrati gde će da ide potrošač sa kupovima energenata, ali nekad to iziskuje i određene investicije. Naprimjer, eto, za manje stanove zaista je logično da se greju na te peći u noćnoj tarifi, ali ukoliko je to veći stan, onda ako on uđe iz zelene i plave tarife u crvenu tarifu, onda to već ne postaje toliko, da kažem, jeftino grejanje. Isto tako, cena gasa je i dalje relativno povoljna, a eto, imamo situaciju sa peletom, nažalost. Pa eto, tu ima objektivnih razloga za poskupljenje peleta, ima i subjektivnih koji nisu opravdani. I dobro je da je naše resorno ministarstvo i vlada Srbije da su reagovali određenim merama zabrane izvoza sirovina za proizvodnju peleta, ali s druge strane ima tu još mogućnosti za unapređenje stanja u toj oblasti. Pravda se da je pelet poskupeo zbog toga što je došlo do nedostatka radne snage koja bi se bavila time, što kasni isporuka drveta koja je od Srbijašuma. I eto, da kažemo, nešto je poskupilo i gorivo, sve to utiče na proizvodnju. Međutim, ja iskreno da sam na mestu države, pošto, eto, da kažem, bavim se problemima u teoriji i praksi državnog rukovođenja, tu bi trebalo još veći korak da učini država. Možda bi trebalo čak Srbijašume da organizuju ili neko drugo javno preduzeće, neposredno proizvodnju tog peleta. Da, o tome se i razmišlja, ako sam dobro razumela, direktora Srbijašuma, oni o tome razmišljaju, budući da oni za ovako visoke cene okrivljuju proizvođače peleta. Apsolutno. Ne može se reći da je tu sada nekakav monopolski položaj, da su se proizvođači peleta dogovorili. Njih ima više desetina, ali oni su osetili priliku, videli su da su drugi energenti poskupeli i jednostavno oni se spontano ponašaju da podignu te cene, da iskoriste. Tako da bih toplo preporučio zaista da naša država uzme da organizuje taj posao sama, time će se uvesti još malo veća konkurencija. Neka rade to i ovi proizvođači koji su do sada radili i neka cvetaju svi cvetovi. Zato što mislim da naša javna preduzeća mogu da rade još bolje. Imali smo situaciju, vidjeli smo da je država umela da se uhvati u koštac sa EPS-om i da tamo reši neka pitanja i programska i kadrovska. Treba vremena da se popravi, ali bit će. S druge strane, imamo javna preduzeća koja izuzetno dobro funkcioniš. Eto, na primjer, Pošta Srbije. Pošta Srbije je jedno preduzeće koje se toliko modernizovalo, koje se toliko povezalo sa različitim drugim korisnicima i niz stvari radi. Tako da mi treba da modernizujemo naše javno preduzeće. Srbijašume treba juče da urade, da krenu tu proizvodnju peleta i da pomognu našim građanima i privredi poljoprivredi, kada se obezbedi veća količina peleta, bit će manja tražnja za drugim energentima, manje će se trošiti struja. Električna energija je vrlo fin proizvod, mi moramo da budemo tu brižljivi. Tako da ima tu nekoliko stvari koje treba da se urade. Jer upravo cena peleta je najviše. Cena peleta je sada najviša, tako da mislim da tu ima prostora za hitne mere koje su potrebne. Ovo je dobro što je država uradila, ali na tome ne sme da se stane. I meni je drago ukoliko će tu da se preduzmu mere. Tako da ima tu... To su nenormalne cene, stvarno. Evo sad kažu 380 evra za tonu peleta. Apsolutno, tu nema opravdanja. Tu nema opravdanja za takve cene. To su cene koje su... Koliko je to u odnosu na prošlu godinu? Više nego duplo. To su, pa prošle godine je bilo 160, 180 evra. Više nego duplo. Više nego duplo. Toliko nije bila ni... Apsolutno ni inflacija, toliko nisu poskupili ni najamnine, ni gorivo. To je jednostavno jedna prilika špekulativne radnje i dobro je da inspekcije rade svoj posao, ali ne treba da budemo, da kažem, idealisti, da očekujemo da će oni sami da se poprave nakon neke preporuke. Tu jednostavno država mora da im uvede konkurenciju pod hitno i tu će onda cena da padne. Ako biste ljudima sada savjetovali, mnogi se pitaju da li sada da kupe recimo pelet ili drugu vrstu ogreva sada ili da čekaju još jedno, na primjer, mesec dana, koliko već imaju ljudi prostora, vrlo malo je ostalo. Šta biste im vi rekli? Ja bih sad savjetovao da dobro pretresu svoje objekte koje greju, da stave stiropor, nije skup, izolacija je mnogo važna stvar. Mi znamo da kad je dobra izolacija, da se nekoliko puta manje energije troši. To je važno, ukoliko imaju mogućnosti. Izolacija od stiropora nije skupa. PVC vrata, negde može dovoljno je da se stavi nekakva dihtung guma. I vrlo je bitno da se vodi računa da prostorije koje nisu potrebne. Možda neko ima neku prostoriju koja nije potrebna, tamo mu se nalazi radijator ili neka peć. To ne treba. Jednostavno tu treba racionalizovati potpuno i mislim da isto tako ako na zapadu imamo uštede koje se postižu, a tiču se neki stepen manje, ne moramo da budemo u majici sa kratkim rukavima. Da, naravno. Vidjet ćemo sad, razgovarat ćemo još, naravno. Idemo sada do Tanje Aprcović-Pejović. Ona je šefica jednog stovarišta za prodaju ogreva. Dobar dan, hvala i vama što govorite za naš program. Evo, recite mi najpre da li je u ovom trenutku kod vas na stovarište moguće da se kupi ogrev, kakve su cene? Dobar dan, pozdravljamo sa sunčanog Žabljaka gdje se trenutno nalazim. Od nas cene ogreva se nisu menjale u zadnje vreme. Država je trenutno ograničila prodaju peleta na cenu od 38.000 u maloprodaji, što će doći do velikih turbulencija na tržištu jer proizvođači verovatno neće da snize svoje cene, a mi se moramo uklapati kao odgovorno preduzeće u cenu koju je država zacrtala. Znači, ukoliko nam proizvođači ne budu isporučivali pelet po cenama koje je država donela, mi ćemo biti u problemu, odnosno naši kupci će biti u problemu. Drva su trenutno 13.700, 1,2 prostorni metar, jer obično ljudi kažu kubik. Drva se ne prodaju na kubik, nego se prodaju na prostorni metar, znači u paletima 1,2 prostorni metar i košta 13.700. Dobro. I imate li sada problem sa ogrevom? Ima li ga dovoljno? Kakve su cene? Da li vi možete da kažete, da preporučite građanima šta vam deluje da je najisplativije? Koja vrsta grejanja ove zime? Mi smo, kako vam kažem, firma koja postoji 75 godina i na vreme smo obezbedili deo ogrevnog materijala, odnosno drveta i peleta. Što se tiče uglja, tu smo već prestali da se bavimo s tim, jer je trenutno strašno teško doći do bilo koje vrste uglja. Ruski ugalj je recimo pre 5 mjeseci bio 24.000, sad je 45.000. Tako da ne možete, ukoliko nabavite trenutno robu po skupoj ceni, a prodajete po ceni jeftino, vi dolazite u ozbiljan problem. Ali evo, pošto se trenutno nalazi na Žabljaku, da vam kažem da je cena ogrevnog drveta ovde 65 evra u jednoj paleti, što ispadne bukvalno 50% jeftinije nego što je kod nas. Dobro. Ništa, hvala vam. Hvala vam što ste uključili u naš program. Evo, čuli smo, jel vas iznenađuje ovaj podatak? Pa, znate kako, u regionu su šaroliki podaci. Mislim da ima još primjera gde je ogrev jeftiniji, eto na primjeru Makedonije, pelet jeftiniji, tako da s obzirom da je slična situacija, ima puno prostora da padne cena peleta i ja verujem da će to i da se desi zahvaljujući energičnim merama naših nadležnih organa. Sad, pričali ste o tim uštedama koje možemo da mi sami postignemo, dakle, ukoliko štedimo električnu energiju. Videla sam juče da Međunarodni monetarni fond savjetovao zapravo vlade i države da ne smanjuju cene energenata, da kako bi na taj način podstakli, dakle, ako je skupo, manje će da se troši, podstakli štednju. Deluje li vam to logično? Mere Međunarodnog monetarnog fonda su usmerene na podsticanje ekonomskih politika. To je jedan od predmeta koji predajem. Ekonomska politika je zapravo uticaj države u privredi. Međunarodni monetarni fond je tu manje vodio računa o interesu građana, ali eto, vodili su računa da se ne stvara inflacija, jer zna se svaka vrsta podsticaja utiče na inflaciju. Međutim, korektivni faktor gdje bi moglo da se govori o jednoj primjeni mera Međunarodnog monetarnog fonda, korektivni faktor je upravo ono što naša država čini, da se napravi jedna vrsta liste socijalno, ekonomski, finansijski ugroženih potrošača, da se pomogne onima koji su, da kažem, ugroženi i na taj način da se nađe jedan balans, zato što naše društvo se razvija ubrzano zahvaljujući investicijama, vrlo je efikasna privreda i to je više nego u nekim ranijim vremenima, ali isto tako na različite načine ekonomske i socijalne politike vodi se o interesu računa, interesu građana. A moramo reći, eto, i da cena struje kod nas je praktično najjeftinija u regionu. Eto, to je jedna od mera socijalne politike, tako da savjeti Međunarodnog monetarnog fonda su dobri, treba ih razmotriti, ali setimo se da je u vreme pandemije, kada je naša država pomogla i građane i privredu, da je tada Međunarodni monetarni fond to ocenio kao vrlo uspešnu intervenciju koja je pomogla nama da očuvamo naša preduzeća i da očuvamo standard zaposlenih i penzionera i tako dalje. Tako da treba razmotriti svaki predlog Međunarodnog monetarnog fonda, ali mi ovdje donosimo odluke suvereno u interesu naših građana i privrede. Da, sad smo vidjeli i to da se razmatra i to da toplane eventualno snize temperaturu grejanja za nekih stepen 2. Da li je vam to bilo opravdano? Pa vidite, poznato je da ako se snizi za 1 stepen temperatura, za 6% se smanjuju troškovi grejanja. Ako je tamo negde toplana grejala na 23-24%, kad odemo u goste, zaista vidimo da u nekim stanovima neopravdano da se racionalno i oni otvaraju te prozore. Tako da, eto, sa tog aspekta mislim da ima još uvek puno prostora da toplane i mi kao građani, potrošači, da zajedno pomognemo da se formira jedna nova svest, jedna kultura, da ovu zimu izdržimo, da ovu zimu premostimo, a verujem da će sljedeća zima, zahvaljujući merama koje se preduzimaju, znamo da ćemo imati konekciju za gas iz Azerbejdžana, imat ćemo iz Bugarske, imamo čitav niz infrastrukturnih projekata, grade se elektrane, različite se mere preduzimaju da se obezbedi više struje. I to nije slučajno, zato što je u zadnje vreme, kada privreda nije radila do pre 10 godina, naravno da je manja bila potrošnja. Sad kad imamo ubrzani razvoj privrede, strane investicije dolaze, imamo i sa tog aspekta više. Tako da ovdje se nije desila samo situacija u Ukrajini. Ovdje imamo i domaći rast privrede i zbog toga je povećana potrošnja. Tako da sad moramo malo racionalnije da vodimo računa i meni je drago da vaša televizija podržava ideje da se zajedno sa gledaocima, sa građanima, da dođe do određenih ušteda tamo onoliko koliko se to može. A mala ušteda kada se multiplikuje na veliki broj građana, ona svakako može da bude uspešna. Naravno, ne može se ići ispod nekih temperatura. Već odlučile da ukinu grejanje u nekim javnim objektima i tako dalje, teretanama, bazenima i kolektivno grejanje u nekakvim halama. Jedan broj mera. To je bilo neverovatno. Kako bi to moglo da uopšte funkcioniše? Pa vidite, urednice, to je do skora bilo neverovatno, ali mi smo sad u jednoj vrlo posebnoj situaciji. Da ljudi odu u neku halu, šta, da se greju tamo zajedno? To jeste vrlo jedna jedna delikatna situacija, ali treba omogućiti, treba razmotriti svaku meru koja može da pomogne da se dođe do ušteda. Kad govorimo o tim sniženju temperature, naravno da ne treba ići na 16 stepeni, ali sa 24 na 19, zašto da ne? Da. Jeste, u nekim stanovima bude i pretoplo. Hvala vam mnogo, nadamo se da će sve biti kako treba i da neće biti problema sa grejanjem tokom ove zime, verujemo da neće. Pričat ćemo još naravno o ovim temama.